Ćao svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Savi. Danas ću raditi krofne. Za krofne će nam trebati brašno, jedno žumance, jedno jaje cijelo, maslac, šećer, mlako, mlijeko, kvasac svježi, prstohvas soli i imam ove kalupe za vađenje krofni. Mislim da ću se poslužiti sa ovim najmanjim. Napisat ću vam promjer u opisu videa, to je onaj klasični. Za krofne mislim da je 5 cm, možda malo više. I naravno treba će nam ulje za prženje. Vi ćete krofne puniti čime. Prvo što radim, ovo mlako mlijeko ću staviti u zdjel i dodat ću kvasac. Ja sam ovu kocku samo popolovao, znači pola one jedne kocke. Ovako. Dodat ću malo šećera i izmiješati. E sad ću ovdje prosijati 400 g brašna, oko 400 će trebati, malo će trebati sasvim za, ako bude trebalo za premijesti. Sad u mlijeko dodajem 2 jaja, izmiješat ćemo, dodajem šećer. U brašno ću dodati prstohvat soli i polako dodajem brašno, miješam ovo mješalicom dok možemo. Onda ćemo na kraju prijeći s rukom, evo odmah ću sa rukom. Sad ću dodati još brašno, maslac, ostatak brašna i sve dobro izmiješati, možete miješati mikro. Tijesto je nadošlo, izvadit ćemo tijesto, posuću sasvim malo brašna i tijesto ćemo razvaljati na debljinu 1,5 cm. Izvadit ćemo čašom, a ovaj dio što ostane to ćemo ponovo premijesti i od njega ću praviti male pužiće. Evo to je ta debljina. Sad ćemo vaditi krofnice, a ovaj ostatak tijesta što ostane, to ćemo raditi male pužiće. Ulje ćemo staviti da se zagrije, krofne odlagati u tepsiju sa papirom i pokriti krpom i ostaviti ih još 10-15 minuta da odstoje. Sad ćemo ih pokriti ovako jednu krpu i ostavit ćemo jedno 10 minuta dok se ulje zagrije. Za to vrijeme ću premijesti ovaj još jedan dio što mi je ostao i ostavit ću ga 5-10 minuta pa onda tek razvaliti. Evo uključila sam na srednje i sipat ću ulje onako do pola ove širpe. Pustiti da se zagrije. Ovaj drugi dio sam razvaljala i sad otkidam pomalo pa ćemo napraviti ovako u... Evo, pogledajte. Samo ostavite malo jaču sredinu, unutra više šuplju jer će ona nadući. Da ne bi ostalo i stalno da ne valjam pomalo. Malo šupljinu ostavimo i samo ulje. Ovaj dio stisnemo tu. Isto stavljamo na jedan papir. Da ga tuču. Evo koliko to ja od prilike održim. Evo ovako.
Evo, ulje se zagrijalo, sad ćemo krofne prijeti ovako na suprotnu stranu. Stavit ćemo pek i pokrutit ću, jednu minutu ćemo tako ih peći. I sad ih nastavljamo peći bez poklopca, isto jednu minuticu. E, to je to, gotove su. Sad ću samo ovamo prebacivam ih na jedan papir. I odmah ćemo ih uvaljati, ja ovdje imam vanilin šećer i obični kristal šećer. Odmah ću ih valjati unutra, jer kad su vruće, onda će prihvatiti šećer. Sada idem dugo. Poklopi i jednu minuticu. Sada ću raftave pletene na isti način. Sa suprotne strane sada. Isto ću poklopiti i jednu minutu s jedne, jednu minuticu s druge strane. Evo ga. Opa. Ja već jednu jedim. Znate kako je dobro tijesto. Mekano, ukusno, lijepo. Unutra rekla sam punite čime želite. Pojela ja jedno, jesam, nije, htjela sam vam pokazati. Još malo. Evo ih i ovdje su gotove. Ja to ovako malo valjim. Probat ću stati sve ovako, malo jedan mali dan. Nešto nisam danas raspoložena. Iziđe i dosta da znam. Evo ovu sam jednu uzela da jedim. Kako fino korca hrska, a unutra mekano, fino kušta. Baš su dobre. Još ću šećer. E, i sad vi... I sad vi punite čime hoćete. Možete, ja volim krofne jeste ovako da... Da ne punim ničim, nego onako da jedem sa, na primjer, sa džemom od višnje, od pekmezom, od šljiva. Eurokremom, ko šta voli. Čujte, stvarno su dobre. Eto, napisat ću vam mjere u opisu videa. Hvala mene toliko za danas. Ako vam se video svidio, vi mi udarite like. Prijavite se na kanal, pogledajte kako su lijepe. Oni, vezu se krofna. Krofna ko krofna, šta ja znam. Ja ću vam majke im smazat prije nego usta. Eto. Ćao. Puno pozdrava, svako dobro, do sljedećeg videa.